sve biti dio nove parlamentarne većine. Ako dobro pročitate na ovom zahtjevu, on je potpisao zahtjev za sazivanje sjednice kluba Bošnjaka i sazivanje sjednice skupštine, a ne da će pristupiti nekoj novoj parlamentarnoj većini i u skladu sa tim danas se čovjek ponaša, odnosno nije prisutovao sjednici. Je li očuvano? Vjerovatno iz objektivne